U Božja otajstva moramo prvo proniknuti vjerom, a potom razumom. Iako se to događa praktički istodobno i ne može se razdvojiti. Isto vrijedi i za život u ljubavi. Našu ljubav mora pokretati vjera, ali istodobno moramo imati i razumsku ljubav. Prvi korak u razumskoj ljubavi je prepoznati Isusovu prisutnost u svakoj osobi, zatim ljubiti sve bez razlike, usvojiti strategiju poistovjećivanja s drugima, ne očekivati da budemo ljubljeni, već uvijek preuzimati inicijativu ljubeći prvi, ljubiti drugi kao sebe i ono najteže, ljubiti neprijatelja. Ljubav koja ima te značajke pobjeđuje svijet, a pobjeđuje čak i smrt, jer pobjeđuje prije svega nas same. Poslušajmo sada jedno iskustvo življene riječi pod nazivom Ana i Hugov križ. Na sinodi o mladima 6. listopada 2018. godine tijekom susreta s papom Franjom i sinodskim ocima svoje svjedočanstvo iznijela je Ana, 19-godišnja djevojka iz Španjolske. Kako bi bolje upoznala socijalno-zdravstveni sektor, početkom ožujka nalazila sam se u bolnici u mojemu gradu. Pripovijeda Ana. U bolnici me je dočekao socijalni radnik. Ne upuštajući se u duge govore, dao mi je bijeli ogrtač, stavio u ruke zdravstveni karton i uputio me u sobu jednoga pacijenta. Kada sam ušla i vidjela ga, trnci su mi prošli tijelom. Morala sam na trenutak izaći kako bi duboko udahnula. Na postelji je bio mladić, malo stariji od mene, smrtno bolestan od raka. Zavapila sam Bogu da mi da snage. Vrativši se u sobu, upitala sam ga, kako si? On me iznenađeno gledao rekavši, kao prvo da se predstavim, moje ime je Hugo, ovdje sam 2 mjeseca, imam osteosarkom, preostaje mi još malo vremena za život i osjećam da gubim sve. Obitelj, posao, djevojku. Moj život više nema smisla. Bila sam u stanju šoka. Milioni emocija i misli prolazili su mojim srcem i umom. Ipak pokušavam zapodjenuti razgovor pričajući mu nešto o sebi i o svojem životu. Nakon nekoliko minuta šutnje mladić me upitao, vjeruješ li u Boga? Da, vjerujem. Ja ne vjerujem, jer će mi u roku od nekoliko mjeseci oduzeti život. Ostavio me samoga. Gledala sam ga s puno ljubavi rekavši mu, to što sada osjećaš ima jedno ime. To je Isus napušteni. Bog te nije ostavio. I dalje je uz tebe, bliži ti je no ikada. Stavljate na kušnju i s tim što proživljavaš postavljati pitanje na koje trebaš dati odgovor. Jesi li u stanju slijediti me i u najvećoj boli? On je taj križ odabrao za tebe zbog nekog razloga, jer želi da dadeš svjedočanstvo o njegovoj ljubavi. Želi te učiniti svetim. Ti možeš postati svet ako prihvatiš i primiš bol, ako je uzmeš kao nešto što dolazi od Boga, a ne kao nešto svoje. Potom, ne razmišljajući previše, počni ljubiti ljude koji su ti najbliži, svoje roditelje, svoju djevojku, prijatelje, pokazujući im da se ne bojiš smrti, jer si pronašao nešto dragocjeno što ti pomaže živjeti iz trenutka u trenutak, ne razmišljajući što će s tobom biti sutra. Nekoliko dana nakon mojega posjeta njegovo se stanje pogoršalo. Preko socijalnog radnika sam saznala da je tražio bolesničko pomazanje. Kako bi mogao otići u miru, Hugo je ostavio za mene jedno pismo sljedećeg sadržaja. Bok, Ana. Ispričat ću ti nešto o sebi. Ovo su bili teški dani jer je bolest napredovala. Brže i jače, bio sam umorniji i slabiji, ali to su bile prigode kada sam mogao ljubiti više. Vidio sam da je smrt sve bliža i to me pomalo plašilo, ali onda bih se sjetio da me ne zove smrt, nego Bog. Zvao me da pođem s njim u raj i to mi je davalo snagu da se smiješim, da ljubim. Ovdje mi sad već preostaje malo vremena. Draga Ana, moram ti reći da se sada više ne bojim, jer znam da će mi tamo biti dobro. Hvala ti što si mi izvukla iz duboke tame, što si me saslušala.
Ali nadasve hvala ti što si opet donijela Boga u moj život. Želim da ti sada živiš za oboje, da se zabavljaš za oboje i da ostvariš sve svoje snove. Ja ću uvijek biti uz tebe i iz raja ću voditi brigu o tebi. Biću poput tvoga maloga anđela čuvara. Dao sam socijalnom radniku jedan križ, želeći da ti ga uruči u moje ime. Nosim ga od svoje prve pričesti, ali želim da ga sada imaš ti. Kada ga pogledaš, sjeti se da je to križ što ga je Bog namijenio tebi i da ga treba nositi radosno i ljubeći uvijek. Čekam te u raju, draga Ana. Donosimo poruku svetoga oca Franje na temu: nije dobro da čovjek bude sam, liječiti bolesne, liječeći odnose. Nije dobro da čovjek bude sam. Bog, koji je ljubav, od početka je stvorio čovjeka za zajedništvo, upisavši u njegovo biće dimenziju odnosa. Tako smo u svom životu, oblikovanom na sliku presvetoga trojstva, pozvani na puno samoostvarenje u dinamici odnosa, prijateljstva i međusobne ljubavi. Stvoreni smo da budemo zajedno, a ne sami. I upravo zato što je taj plan zajedništva tako duboko upisan u ljudsko srce, iskustvo napuštenosti i samoće nas užasava i pokazuje se bolnim, čak neljudskim. S dubokom boli suosjećam s patnjom i samoćom onih koji su zbog rata i njegovih tragičnih posljedica ostali bez oslonca i pomoći. Rat je najstrašnija od svih društvenih bolesti, a najveću cijenu plaćaju najslabiji. Treba naglasiti da se i u zemljama koje uživaju mir i blagostanje doba starosti i bolesti proživljava u samoći, a katkada i u napuštenosti. Ta je žalosna stvarnost ponajprije plod kulture individualizma, koja veliča ostvarivanje prihoda po svaku cijenu i njeguje mit o učinkovitosti, postajući ravnodušna pa čak i nemilosrdna kad ljudi više nemaju snage držati korak. Postaje tad kultura odbacivanja u kojoj se osobe više ne doživljavaju kao primarna vrijednost koju treba poštivati i čuvati je. Ta se logika provlači, nažalost, i kroz određene političke odluke u kojima se ne stavlja u središte dostojanstvo ljudske osobe i čovjekove potrebe i koje ne pogoduju uvijek strategijama i izdvajanju potrebnih sredstava kako bi se svakom čovjeku zajamčilo temeljno pravo na zdravlje i pristup lijekovima. Istodobno, napuštanje slabih i njihovu usamljenost pospješuje također svođenje skrbi isključivo na zdravstvene usluge, a da one nisu mudro popraćene terapeutskim savezom između liječnika, bolesnika i članova obitelji. Prvi oblik o skrbi koji nam je potreban u bolesti jest blizina puna suosjećanja i nježnosti. Brinuti se za bolesnu osobu stoga znači prije svega brinuti se za njezine odnose, sve odnose, s Bogom, s drugima, članovima obitelji, prijateljima, zdravstvenim djelatnicima, sa stvorenim svijetom, sa samim sobom. Je li to moguće? Da, moguće je i svi smo pozvani predano raditi na ostvarivanju toga. U ovoj promjeni epohe u kojoj živimo, posebno smo mi kršćani pozvani usvojiti suosjećajni Isusov pogled. Brinimo se za one koji pate i koji su sami, možda čak i potisnuti na rub društva i odbačeni. Liječimo rane samoće i izolacije uzajamnom ljubavlju koju nam Krist Gospodin daje u molitvi, a posebno u Euharistiji. I tako se složno suprotstavimo kulturi individualizma, ravnodušnosti, odbacivanja i razvijamo kulturu nježnosti i suosjećanja.